se. Samo izvoli, samo. Još jedan put pozdrav svima, a ja ovog čuda ne moram. Pozdrav svima, hvala na uvodnom razgovoru. Dakle, kako početi? Najzgodnije bi bilo ovako. U proteklih bar 200 godina, a i od staroga Rima, bilo je upitno hrvatsko ime. Rimljani su rekli, ma vi ste neki tamo barbari, Iliri, niškoristi i tako dalje. Pa se to ponovilo u 19. stoljeću, pa smo imali jedan pokret koji se zvao Ilirski pokret, da ne bi bio slučajno hrvatski. Pa onda su neki vladari naših susjednih zemalja govorili, gdje je ta Hrvatska, nema je na karti. Pa onda su došli neki fašisti, nacisti, komunisti i rekli ništa od vas, okreni novu kartu, mi smo svi građani i tako dalje. Međutim, duh hrvatski je neuništiv. I Bogu hvala. Taj duh hrvatski se zove Haruakat na staro-iranskoj mazaističkoj vjeri, u staro-iranskoj duhovnosti. Taj Haruakat znači integritet, zajedništvo, cjelovitost. Iz toga proizlazi to hrvatsko ime, kad smo već kod toga, pa ćemo nastaviti o identitetu, a radi se o tome da ime Hrvat, kao naši stručnjaci i strani koji su govorili na tu temu, kaže da to još je sve mutno, ne valja ništa. Jedan veli tamo, što ste malo ne spomenuli, znamo koji neću ga spominjati, kaže da to je Hrvat, znači onaj koji ima puno zemlje. U staroiranskom riječniku Hrvat nema u toj riječi, nema taj izraz zemlja. Zemlja se na staroiranskom kaže zemlja. Da skratim, jer imamo ograničeno vrijeme, Hrvat znači Hrvati, svi plemeniti. Haruva vati. Staroiranski riječnik od Špigla iz 1860. na klinastom pismu definira to. Dakle, Hrvati i Hrvatska, svi plemeniti. Kako svi plemeniti? Vrlo jednostavno. To je središnji prostor Irana, starovjekovnog Irana, koji nije imao mogućnost nekog kontakta sa drugim narodima, bilo sjevera, istoka ili juga ili zapada, bili su, dakle, samo svoj, ponavljali su samo sebe, ne? Dakle, kako ih prepoznajemo? Prepoznamo ih po njihovim plemenskim, rodovskim ili bratstvenim imenima, a ta njihova imena toga staroga vijeka prepoznaju se u našim hrvatskim prezimenima. I sad se postavlja pitanje kako? Vrlo jednostavno. Zato što je po Herodotu kralj kraljeva Darije 514. godine prije Krista poveo veliku vojsku na Grke i Skite, odnosno kako je u originalu, na Sake. Saki su pravci Slavena ili Skita, kako i mi zovemo. Ne? Ta vojska je došla u ovu jugoistočnu Europu i srednju Europu i stvorila se bijela ili ti preciznije zapadna Hrvatska. Ako je to ova zapadna Hrvatska, o kojoj naša predsjednica želi napraviti poveznicu Baltik-Jadran, dakle to je srednja i istočna Europa, onda mora postojati neka istočna. Istočna je ta u središnjem Iranu i današnjim podjelom tog prostora na Iran, Afganistan i Pakistan. Dakle, o tom je riječ. No, idemo od početka.